Čestitke našoj brončanoj olimpijki Deni Stojković koja nakon brojnih medalja i prvenstava kako svjetskih tako i europskih vratila nam se u Hrvatsku sa olimpijskom medaljom, olimpijskom broncom i na taj način uspješno zaokružila jedan četvrogodišnji ciklus. Potvrdit će Hrvatski olimpijski odbor koji će našim osvajačima olimpijskih odličja udjeliti. Evo i sada olimpijsko srebro. Pa evo, rekao sam i malo prije, hvala vam, dragi ljudi, hvala vam na ovom toplom dočeku koji ste nam priredili. Bili smo jučer naravno malo tužni jer ne možeš biti vesel kad izgubiš olimpijsko finale, jer smo svi to željeli, više od ikoga, vjerujte mi, i igrači i svi mi koji to smo u stožeru i koji radimo u savezu, ali to će nam biti samo dodatni motiv da idemo dalje. Mi smo napravili strašne stvari u jednoj godini, nešto što vjerojatno nikada niko neće ponoviti. Na to smo... Kraju sve gore i to je palo more.